malo drugačije svojstvo, ali mislim da je ovo doista važna tema i da njoj treba i ovdje nešto reći, pogotovo da smo u tijeku sa onim što se događa na europskoj razini, da ne budemo iznenađeni kad onda dođe vrijeme da se to implementira nacionalno. Dakle, nadležna dva odbora Europskog parlamenta, od kojih sam jednog i ja član, prošli tjedan izglasali su mišljenje Europskog parlamenta, odnosno stajalište o novom zakonu umjetnoj inteligenciji. To je prvi zakon umjetnoj inteligenciji koji se donosi na europskoj razini i to je nešto što će biti itekako primjenjivo i u Hrvatskoj. Dakle, radi se o uredbi koja je izravno primjenjiva. Dakle, kad ona stupi na snagu, ona će se direktno primjenjivati na Hrvatsku i na njezine građane bez potrebe da se donosi posebno nacionalno implementacijsko zakonodavstvo. Dakle, to će biti direktno nešto što će se primjenjivati na sve nas. Pregovori su trajali dugo, bilo je nekoliko tisuća amandmana i sad je na kraju postignuto kompromisno rješenje, s tim da ovo nije kraj. Dakle, nakon što odbori izglasaju, taj zakon ide na plenarnu sjednicu, a kad se na plenarnoj sjednici izglasa, onda počinju pregovori s vijećem, odnosno državama članicama i tamo će naravno biti zastupljena i Hrvatska kroz nadležno ministarstvo zastupati stajališta Hrvatske. Kad je riječ o zakonu, što on donosi? Dakle, radi se o tome da su sustavi umjetne inteligencije podijeljeni na 4 stupnja, ovisno na rizik. Dakle, postoji sustav umjetne inteligencije neprihvatljivog rizika koji su zabranjeni, sustav umjetne inteligencije visokog rizika, ograničenog rizika i minimalnog rizika kod kojih nema nikakvih posebnih zakonskih ograničenja. Dakle, ključna stvar je kako postići balans s jedne strane između djelovanja umjetne inteligencije, korištenja umjetne inteligencije za društveno korisne svrhe i s druge strane potrebe prvenstveno zaštite ljudskih prava, sprječavanja manipulacije nad djecom, posebno ranjivim kategorijama itd. I u tom smislu zato je važno da postoje ti sustavi gdje je rizik neprihvatljiv i oni su zabranjeni. Dakle, tu se prvenstveno misli na sustave kojima se može manipulirati primjerice maloljetnicima, na sustavima kao što je društveno vrednovanje, gdje se ljudi profiliraju, kao što je to u nekim totalitarnim, autoritarnim režimima, gdje se onda temeljem tog njihovog profila može određivati hoće li njima biti dostupne neke javne usluge ili nešto slično itd. Dakle, takvi sustavi su zabranjeni. Dakle, neće se moći koristiti sustavi umjetne inteligencije da bi se ljude profiliralo, da bi se prema tome društveno ih se vrednovalo, odlučivalo se hoće li biti dostupne neke javne usluge ili neće, hoće li morati više plaćati itd. Drugo, oni sustavi koji su možda čak i važni jer su još rašireniji, to su sustavi visokog rizika. Dakle, sustavi visokog rizika, to su sustavi koji se recimo koriste pri zapošljavanju, pri selekcioniranju zaposlenika za neko radno mjesto, u zdravstvu, dakle to već imamo itekako rašireno. Ja sam aktivan u tom području zdravstva pa mogu govoriti o tome, dakle oni se već itekako koriste kroz robote u operacijama, dijagnostici i slično. Naravno, tu su sustavi upravljanja prometom itd. Dakle, to su sustavi koji mogu pomoći društvu i koji mogu pomoći javnom interesu, ali postoje veliki rizici vezanih uz njih i zato moraju biti posebna ograničenja, moraju biti posebno regulirani. Dakle, tu je posebno važno da kad će se koristiti takvi sustavi, da se mora napraviti sustav procjene rizika, da moraju sustavi biti vrlo transparentni, mora biti jasno da se koristi umjetna inteligencija i što je posebno važno, oni uvijek moraju biti pod ljudskim nadzorom. Dakle, ne može sustav umjetne inteligencije prepustiti, na primjer, upravljanje zračnim prometom ili prometnim sustavima ili djelovanju u zdravstvu bez ljudskog stručnog nadzora. I mislim da je to nešto što je izuzetno važno i što posebno treba naglasiti. Naravno, postoje sustavi ograničenog rizika, tu bi spadali recimo i sustavi opće namjene poput ChatGPT-a, dakle kod njih je najvažnije to da bude transparentno i jasno da se radi o umjetnoj inteligenciji. Dakle, ukoliko neko ulazi u interakciju s takvim sustavom, da bude jasno naznačeno da se radi o stroju, odnosno umjetnoj inteligenciji. I naravno, ovi sustavi minimalnog rizika, dakle kod njih nikakvih posebnih dodatnih ograničenja nema. Ono o čemu se posebno raspravlja u Europskom parlamentu, to je pitanje mogu li se koristiti sustav umjetne inteligencije za biometrijsku identifikaciju osoba, posebno počinitelja kaznenih djela. Dakle, Europski parlament je sada išao u svom stajalištu u smjeru da se potpuno to zabrani, međutim, ono što je nama dvojbeno u Europskoj pučkoj stranci je da li bi ipak u određenim situacijama, primjerice radi hvatanja počinitelja kaznenih djela, teroristi i sl., ipak u ograničenim situacijama trebalo dozvoliti korištenje tog sustava. Dakle, to je nešto čemu su se najviše lomila koplja u Europskom parlamentu i to je nešto čemu će se i u razgovorima i pregovorima s vijećem itekako voditi računa. Dakle, to bi bilo otprilike to što se tiče samog sadržaja. Dakle, radi se, kao što sam rekao, o prvom zakonu koji sustavno regulira umjetnu inteligenciju, koji postavlja taj sustav rizika, različitih stupnjeva rizika. On je dosta rigidan, rekao bih, on je dosta ograničavajući.
Vidjet ćemo kako će to funkcionirati u praksi, ako se pokaže da treba neke stvari promijeniti, to je naravno kasnije uvijek moguće, ali sada nam je posebno važno da se onemogući da se sustav umjetne inteligencije koriste na način koji je društveno neprihvatljiv, da se ljudima ograničavaju ljudska prava, prava na privatnost i tako dalje, i mislim da ovo što radi parlament i što se radi na europskoj razini ide u dobrom smjeru. Evo, hvala lijepa što se toga tiče. Može samo još nešto, ja moj osvrt, ovo je tema ne samo europska, nego i globalna. Moram ovdje napomenuti, što je naravno poznato i kolegi Sokolu, da je jučer pred senatskim odborom u Sjedinjenim Američkim Državama bilo saslušanje, a to je jako, jako visoka razina, vodećih ljudi koji razvijaju znači, te sustave umjetne inteligencije. Bio je i Samuel Altman, koji je dakle, jedan od vodećih ljudi u OpenAI-u, koji je razvio ovaj chat GPT. I ono što je meni jako interesantno, saslušanje jako dugačko, evo, pozivam se da nađete vrijeme da ga poslušate, on je istaknuo, dakle, ljudi koji se bave umjetnom inteligencijom, oni traže zakonsku regulativu, traže, jer se ne snalaze, i pozivaju američki kongres i senat da se donese pokrenuta inicijativa na međunarodnoj, internacionalnoj razini o osnivanju agencija, kao što postoje, na primjer, agencije za nuklearnu energiju, da se ovaj ključni izum, znači današnjice, odnosno ključna tehnologija, stavi pod kontrolu. Dakle, ono što sam puno puta isticao, a naglasit ću opet, umjetna inteligencija je prilika, izazov, ali i opasnost, i ovo nam mora postati ključna tema. Da se samo kratko nadovežem još na kolegu, nakon što Europski parlament usvoji taj zakon, mi ćemo naravno morati u hrvatskom zakonodavstvu donijeti zakone, odnosno nešto slično tome, kojim ćemo definirati, odnosno regulirati ovo ključno pitanje. Kolega Sokol i ja smo naravno na raspolaganju za bilo koje pitanje, komentar.